Prema izvještaju o izvršenju budžeta općine Kakanje za prošlu godinu, općinski budžet izvršen je sa približno 90%, odnosno sa 31.980.000 konvertibilnih maraka, na što treba dodati i neutrošeni iznos namjenskih sredstava od 2.663.000 konvertibilnih maraka. Općina Kakanje u 2023. godini poslovala pozitivno. Suficit iznosi 57.000 maraka. I mi možemo također biti zadovoljni i sa realizacijom prioriteta budžetskih, zato što gledajući po zakonu o budžetima, prvi budžetski prioritet je kredit. Općina Kakanje je kredit koji je imala u 2023. godini dva anuiteta platila u potpunosti i obaveze po kreditu za vodosnabdijevanje grada Kakanja sa 31.12. su u potpunosti izmirene. Na današnjoj sjednici usvojen je i prijedlog odluke o uslovima, kriterijima i postupku dodjele sredstava za sufinanciranje mjera poboljšanja energetske efikasnosti i smanjenja aerozagađenja na području općine Kakanj. Za provođenje mjera energetske efikasnosti u ovoj godini u budžetu općine Kakanj planiran je iznos od 100.000 konvertibilnih maraka. Ono što je specifično jeste u stvari da će za utopljavanje biti odobljena sredstva do 2000 konvertibilnih maraka, odnosno 20% investicije maksimalno. Također za zamjenu, odnosno ugradnju peći na pelet, to je 2500 konvertibilnih maraka, a za ugradnju toplotne pumpe do 3000 konvertibilnih maraka čitave te investicije. Ja vjerujem da će sugrađani iskoristiti ovu mjeru i vjerujem da ćemo u narednom periodu ova sredstva pokušati podići na veći nivo kako bi što veći broj naših sugrađanki, sugrađana naših stanovnika mogli iskoristiti ovaj način, na taj način smanjiti svoje troškove za troškove grijanja tokom zime, a isto tako kako bismo poboljšali i ekološku sliku našeg grada. Vijeće je danas usvojilo prijedlog odluke o davanju saglasnosti za provođenje dodjele koncesije za istraživanje i eksploataciju mineralnog resursa krečnjaka na lokalitetu Borovička stijena. Obzirom na proširenje koncesionog polja, jednim dijelom ulazi koncesiono polje i na postojeću saobraćajnicu Kakanj-Kučić-Konđilo. Potrebno je jedan dio izmjestiti kako bi se moglo odvijati dalje saobraćaj. Ono što je jako bitno za građane da kažemo, da neće doći do ugrožavanja saobraćaja postojećom dionicom. Onog trenutka kada se izgradi potpuno nova saobraćajnica, kada se izmjesti postojeća saobraćajnica i kada se za nju izda upotrebna dozvola, a to znači asfaltiranje i sve ostalo što nosi prema tehničkoj proceduri ta saobraćajnica, tek tad će se ova postojeća prekinuti. Znači, do tada saobraćaj će se odvijati po postojećoj trasi saobraćajnice bez ikakvih problema kao i do sada. Vijećnici su na aprilskoj sjednici usvojili i prijedlog odluke o potvrđivanju izbora za članove savjeta mjesne zajednice Željeznička stanica, zatim izvještaj o radu javna ustanova Gradska biblioteka Kakanj sa izvještajem o financijskom poslovanju za prošlu godinu, te program rada ove ustanove sa financijskim planom za 2024. godinu.